Ovo je... To je sami Tito što se zva. Tu smo, Tito, da. To a isto. A ovo je... Isto sam smoračio kad sam bojao ovdje. Ovdje. Ali bjelana ovdje. Bjelana. Evo, nalazimo se kod mog prijatelja, Filipa Radanovića, njegovom. On inače voli bikove, vodači, mnogo godina je učestvovao sa svojim bikovima i napravio dok je malo prostori za svoj obitelj, za svoju porodicu. A evo, ovdje je moj Filip, evo ovo zabilježi od Filipa, nemoj bježati s Filipom, moj prijatelj. A ovo je moj prijatelj Filip, ovdje je Kladnice. Radanović koji pozdrav. Evo, narodni portal, ovo je jedan YouTube kanal koji gledaju i u Indiji i Braziliji, širom svijeta se gleda YouTube kanal. I meni je drago što smo to zabilježili tebe, a evo vidite kolika je radost nakon pobjede. Ovo je Bjelan, jel tako? I... Bjelan i nakon pobjede vidimo slavlje, tu je Mate, tu je Glujić, tu su... Cijela ekipa. Ja sam cijela ekipa koja je bila pratila Bjelana. Ništa, i... to je to.